Od 1. siječnja 2015. u Osijeku vrijede nova pravila za parking. Nema promjena cijena parkinga, no povećan je broj parkirališta u sustavu naplate parkinga i to sa dosadašnjih 2531 parkirnog mjesta na njih 3097. Naplata je uvedena i u Park kralja Petra Krešimira IV. Te ulice kralja Zvonimira, Franja Krežme, Zagrebačku od Rajznerove do Zvonimirove, Park kneza Branimira, Keršovanijevu, Cesaričevu i Istarsku. U sustavu naplate iz prve zone u drugu prešla je Pejačevićeva ulica od Valdingerove do Trga Pape Ivana Pavla II, Valdingerova od Pejačevićeve do Štrosmerove te Štrosmerova od Valdingerove do Trga Ante Starčevića. I dalje će se sva parkirališta radnim danom naplaćivati i dalje od 7 do 20 sati, a nova od 7 do 15, kao i sva ostala subotom. Nedjeljom i blagdanom parkiranje je i dalje besplatno. Sredinom siječnja kreće dugo najavljivani oprost dugova za otprilike 60.000 socijalno ugroženih građana koji su zbog neplaćenih dugova u blokadi više od godinu dana. Ukupan dug prema bankama, lokalnoj samoupravi ili teleoperaterima pritom ne smije biti veći od 25.000 kuna, a usto je potrebno ispunjavanje i drugih uvjeta. Dužnik tako ne smije imati štednju, drugu nekretninu pored one u kojoj živi, te prihod koji ne prelazi 2.500 kuna. Niti sam postupak oprosta neće biti jednostavan. Potrebno je zatražiti potvrde u FINA-i i Centru za socijalnu skrb, umirovljeni i zaposleni trebaju priložiti potvrdu o primanjima, a nezaposleni također dokazati svoj status. Tek potom će dužnici sa svom dokumentacijom moći krenuti prema vjerovnicima sa zahtjevom za oprost. Ukupan dug tih građana procjenjuje se na 200 milijuna kuna, a otpisat će se oko 45% iznosa, odnosno nešto više od 90 milijuna kuna. Blagdansko vrijeme završava, domovi se raskićuju, a božićna drvca spremna su ovih dana za otpad. Kako bi odbacivanje drvaca bilo organizirano i na kulturnoj razini, Unikom poduzima svoje uobičajene mjere obilazaka i prikupljanja drvca svojim vozilima. No u tome je naravno potrebna suradnja građana koji se mole da stara božićna drvca odlažu na zato predviđene lokacije, kojih ima 11 po gradu, a obuhvaćaju sve eko otoke, reciklažna dvorišta, te posebna mjesta u Retvali, Višnjevcu, Donjem gradu, na Zelenom polju, Sjenjaku, Bosutskom naselju, Jugu 2 i Vjencu Ivana Meštrovića. Stanari kolektivnog stanovanja mogu svoja božićna drvca odložiti i pored svojih kontejnera. Stara božićna drvca dragocjeni su bio otpad, stoga se ona odvoze u Osječko zelenilo, gdje se usitnjeni ostaci miješaju sa zemljom i drugim organskim tvarima, te se kasnije primjenjuje za potrebe ratničkog centra. Siječanj se naziva najdepresivnijim mjesecom u godini jer nakon što se tijekom prosinca financijski istrošimo i iznad svojih mogućnosti, naravno da nam se mjesec koji dolazi čini najgorim. Kako bi se to promijenilo za dobro raspoloženje na početku svake kalendarske godine, potrude se Osječke kazališne kuće sa svojim manifestacijama Kazališni siječanski popust i Zimske radosti. Obje počinju u srijedu 7. siječnja, a ona u Hrvatskom narodnom kazalištu donosi dva gostujuća i dva domaća naslova, dok je dječje kazalište pripremilo miks starih, dobro poznatih predstava i onih novih iz aktualne sezone. I u jednom i drugom kazalištu ulaznice možete i rezervirati, te tako osigurati svoje mjesto u gledalištu. Osječka tenisačica Dona Vekić u novoj 2015. pod vodstvom novog trenera nastavila je niz poraza iz protekle godine koju je završila na 82. mjestu VTA ljestvice. Nakon što je Doni novi trener postao Amerikanac John Evert, ona je svoj prvi ovogodišnji nastup imala na betonu u kineskom Shenzhenu, gdje je već u prvom kolu zaustavljena od Azerbejdžanke Diaz. Trenutno 34. igračica svjetske rangliste Diaz bila je bolja od One 2-0 po setovima 6-3 i 6-1. Svoj sljedeći ovogodišnji nastup i priliku za prekid crnog natjecateljskog niza 18-godišnja Osječanka imat će od 11. siječnja na turniru u australskom Sidniju. Sutra će u unutrašnjosti prevladavati mala naoblaka, dok će na istoku Slavonije dan proteći gotovo bez oblačka. Ujutro i ponovo u noći na srijedu u unutrašnjosti će mjestimice biti snijega, ponajprije u Slavoniji. U kopnenim će predjelima biti većinom slabog vjetra sjevernih smjerova, samo će u Slavoniji do sredine dana biti umjerenog sjeverozapadnjaka. U jutarnjim satima u unutrašnjosti zemlje bit će hladno, s temperaturama zraka od -5 do -1 Celzijev stupanj. Danju kopnenu Hrvatsku očekuje između 0 i 4 Celzijeva stupnja.